Opa, ele me puxa, mó. Ele tá com uma prisa, me ajuda. Tô com sambila mala, baby, tá? Cadê sambila? E essa tá com o puxa, ó. Ele te puxa, me puxa, popô, dona, né, me velho aqui. Vai, essa puxa, tô com sambila mala, baby, tô com sambila útil, ajuda-te. Puzanje je jedan od prvih načina ljudskog kretanja. Osnovna motivacija djetetu za početak kretanja je želja da bude neovisno o okolini. Prijeći s točke A na točku B ili jednostavno doći do nečega što ga zanima. S razvojem osjećaja za ravnotežu razvija se i puzanje, no ono u većini slučajeva počinje gmizanjem ili puzanjem unatrag. Nakon toga se djeca krenu podizat na koljena i na pružene ruke. Znači, postave se u četveronožni položaj, u principu svi se prvo ljuljaju, pa se kasnije bacaju prema naprijed, dok ne shvate kako će koordinirati ruke i noge, dakle kako će se naći u situaciji da se mogu kretati koordinirano prema naprijed. To je najlakši i najsigurniji način premošćivanja prostora koje tako malo dijete može činiti. Površina koju dječje tijelo zauzima na sve četiri puno je veća, pa je time i dijete stabilnije nego samo na dva stopala. Međutim, neki klinci se jednostavno vrlo rano počnu dizati na noge u svom krevetiću ili u ogradici i smatraju da je to najbrži način, a žele postati jednako veliki ko odrasle osobe koje su oko njih. Dakle, njihova želja je doći na tu razinu na kojoj su i odrasle osobe i stoga se pokušavaju dići i hodati rano. To ne smeta zapravo ukoliko se radi sve to skupa odvija na pravilan način i ukoliko to samo dijete krene raditi, a da nije to aktivnost koju su zapravo izazvali svojim ponašanjem roditelji ili ostali ukućani bake vole, recimo da im unučad ravno prohoda, smatraju da je to znak naprednosti djeteta, što zapravo nema nikakve veze. Zdrava djeca u prosjeku prohodavaju između 12. i 18. mjeseca. Ima i djece koja prije 12 mjeseci prohodaju, ali nisu ništa naprednija od onih koji prohodaju sa 18 mjeseci. Jednostavno su se prije su uspjeli iskoordinirati svoje tijelo. Čak se zna desiti da djeca koja vrlo rano prohodaju imaju problem jer nemaju usvojen potpuni nadzor nad svojim tijelom. Takva djeca znaju loše hodati i često padati. No djeca koja su duže vremena hodala u stvari i pustila se u trenutku kada su bila potpuno sigurna kako vladati svojim tijelom, nemaju tih problema. Ljudsko kretanje je silno različito, puno mnogih pokreta i zapravo ne treba se bojati niti toga da dijete kad hoda na prstima. Nekad djeca kad hodaju se penju na prste, to nije nužno znak nekakve bolesti ili nekakvog lošeg stanja. Dijete se popne na prste vrlo često zato jer je vidjelo nekog drugoga da je na prstima, zato jer hoće doći tamo gdje ne može drugačije doći nego se mora popet na prste. I onda to hoće isprobat kad je već osjetilo i vidjelo kako to izgleda. Ako dijete nije stalno na prstima, ako je veći dio dana ili pola dana na cijelom stopalu, onda to ni na koji način nije zabrinjavajuća činjenica da povremeno hoda na prstima. Kažem, ljudsko tijelo može strašno puno stvari napraviti kojih mi nismo ni svjesni i koje mi ni ne rabimo i ni ne radimo. Iako će eventualne nepravilnosti u kretanju na redovitom pregledu ustanoviti pedijatar, ukoliko uočite nešto što vam se ne sviđa, sumnjate li dijete ponavlja nepravilne pokrete, a kretanje mu je sporo i teško ide, potražite stručno mišljenje. Mi ćemo vas samo još jednom podsjetiti da ne koristite hodalice jer su opasne, a dijete se u njima uči kretati na nepravilan način. Pustite dijete da do prvih koraka dođe samo i onda kada ono za to bude spremno.